To je drugo pitanje i moje zadnje. Gradski HSLS je slučajno na presici prozvao da ste donedavno predsjednika gradske četvrti Novi Zagreb istog Tonka Bogovca po stranačkoj liniji zaposlili u Uredu za gospodarstvo. Kao prvo, ja ne zapošljavam, niti ono, niti sudjelom u povjerenstvu za zapošljavanje, niti, mislim, uopće takve optužbe, mislim, kao prvo, to bi bilo kazneno djelo. Pa nadam se da su kolege prijavili, a lažna prijava je isto tako kazneno djelo. A ako oni tvrde da sam ga ja zaposlio po stranačkoj liniji, onda ih mogu tužiti za klevetu, ako su to doista je rekli. Tako da, s druge strane, ja ću vam samo jednu stvar reći. Pa to usporediti sa bilo kojom vlasti u bilo kojem gradu, a kamoli na nacionalnoj razini. Znači, mi imamo trenutno 16 pročelnika. Od toga, od tih pročelnika, svih u gradu Zagrebu, samo jedan je član moje stranke. E sad mi recite, nađite mi grad u Hrvatskoj, srednje veličine ili veliki grad koji ima takvu situaciju. Znači, mislim da smo dokazali na brojnim primjerima. Možemo pogledati ravnatelje ustanova, možemo pogledati svi direktori, svi članovi uprave naših gradskih poduzeća, nitko nije ni član ni jedne stranke, a kamoli moje stranke. Tako da, s druge strane, naravno da sigurno postoji neki mali broj ljudi koji se javljaju na natječaje svugdje onom u gradskoj upravi i onda sad izdvojiti par primjera ljudi koji su zaposlili, pogledajte širu sliku. Evo, recite mi koji grad u Hrvatskoj ima toliko malo pročelnika koji su stranački. Znači, evo, mislim da je to odgovor na sve. Dalje?